Ja sam Ivo Kordić i predstavljam mjesto Drvenik. A onako, što bih rekao, lud, zbunjen, normalan. Drvenik je poseban po jednom jedinstvenom i krasnom pogledu na Konavsko polje i na ostala mjesta. Konovizija predstavlja show program, zabavu. A prijavio sam se da pokažem ovdje mlađe da još nismo ostarili toliko. Pa mogu očekivati dobru zabavu i sigurno neću podbaciti s mojom pjesmom.